Četiri su zadatka formalnog rasuđivanja korištena više no bilo koji drugi u istraživanjima. Prvi je induktivni zadatak stvaranja analogija. Tri ostala su deduktivni zadaci, određivanje redoslijeda ideja, prosuđivanje odnosa između uvjeta i razumijevanje silogizama. Navedene ćemo zadatke prikazati kroz primjere. Analogija je vrsta formalnog rasuđivanja koja se sastoji iz četiri dijela i odnos između prva dva dijela je jednak odnosu između posljednja dva dijela. Evo primjera. Beethoven je prema glazbi kao Picasso prema... Kako biste točno odgovorili, a pretpostavljam da znate odgovor, slikarstvu, umjetnosti, morate inducirati ili zaključiti odnos između Beethovena i glazbe, znači Beethoven je stvarao glazbu, i to primijeniti na Picassa, koji je stvarao slike. Analogije mogu biti vrlo korisne pri rješavanju problema, posebice kad su slikovno prezentirane. Sigurno svi znate za analogiju između zmije i ugljikovog prstena. Benzenov prsten je jedna od najznačajnijih struktura u organskoj kemiji. Otkrio je Wilhelm Kekulé nakon što je zamislio, odnosno predočio, da ta struktura može biti analogna zmiji koja grize svoj rep.